Desna mobilizacija ovdje ima od tjedne, vibre od 6.6. do 12.6. Tuna je prljak, utrak, srida, četvrtak, petak, subota i nedlja i slive i desne strane glavna pozadinska vibra ciloga tjedna. I za one koji vole moj način rada i Astro Tarot, slobodno se preplatite na ovaj kanal da ne bi propustili bilo koji od sljedećih videa. Ajmo sad povući dvije karte čisto onako da razjasnimo vašu osobnu vibru. Opa. Kralj kapova naopako zajedno sa osmicom, pentaklin naopako. Dobro. Ovako. Ja bih rekao da u cijelom tom tjednu i čak i u zadnje doba ste pod energijom poput... Kao da nemate balans između emocija i vašeg uma, dosta ste pod konfliktom sami sa sobom, Moglo bi se reći čak da se ovo tiče um, nekakvih poslova, odgovornosti, rutina ili kao da nešto nema dovoljno napredaka u vašem životu. Znači, trudite se, trudite, ali nema nikako rezultata i zato postajete malo, znači, jel, uh, nesretni, uh, nebalansirani jer unosite vrijeme tamo negdje dio očito rezultata do sad nije bilo. Okej. Okay. Ajmo sad povući četiri karte. Da i taj proces ovdje. I donja karta, opa, obišena žena. Malo ćemo ih namjestiti, dobro je. Ja ovdje vidim nekakvo okruženje kod vas i samo me ne zanima da li je ovo poslovno okruženje, obiteljsko okruženje, neko drugo okruženje. Smatram da ovdje nešto treba imati suradnju, ali ovo čak i može predstavljati vas još troje ljudi ili vas još dvoje ljudi, znači kao da vas je sve ukupno troje. I onda pogledajmo ovdje tog viteza mačeva, znači ovdje kao da neko radi mentalan komunikacijski pritisak na vas, možda je neko ovdje manipulativan, možda je neko ovdje kao da zataškaje informacije tajnovitje. Smatram da u toj grupici ljudi neko ulazi sa energijom manipulacije i pomalo toksičnosti. I onda pogledajmo ovdje u tricu štapova, znači kao da želite napustiti to, želite ići dalje, želite napredovat, za dosta pojedinaca ovo može biti kao da želite putovat negdje, promijenit smjer, promijenit posao, um, ajmo reći napredovat u životu. I onda kralj mačeva naopako, Postavlja se ode na vašem putu kao nekakav diktator, znači kao da se ovdje neko postavlja kao neki autoritet iznad vas, e, možda je ovo nečija hladna energija, e, nepoštena, neiskrena energija, možda neko nije ovdje baš najracionalniji. Svakako vidim sa tom tricom štapova da šta god da se ode pikato dešava u vašem životu, želite otići, želite napredovati, ići prema točci B i čak i jeste pomalo već u tom ritmu, pomalo jeste u tom momentu, znači nije da se ništa nije poduzelo povodom toga, ako nije neka akcija, barem imate pravu perspektivu oko cijele te scene, šta je opet barem nešto, jel? Može se poraditi na tome dalje. E sad, pogledajmo ovdje obišanu ženu, ona vibrira sa svim novim šta ovdje vidimo na stolu. I ona nam govori da će početi raditi neke promjene ona nam govori da vidi stvari stvarno iz druge perspektive, kao što sam i rekao sad. I pomalo kao da je na čekanju, znači ona gleda, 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 ali zna šta joj je u umu, zna šta će napraviti, za sad se još nije pustila, znači nogama iz ovoga veza di se ona tu drži za tu situaciju, lokaciju, ali kad bude imala moment, ona će to napraviti, znači ona će se pustiti i otiđa. E sad, pogledajmo ovdje ove glavne vibra, trica kapova zajedno sa dvicom kapova naopako opet imamo nekako društvo imamo neke prijatelje ovdje ili imamo recimo obiteljsko društvo poslovno društvo Dvica kapova naopako mi ovdje predstavlja diskonekciju između dvoje ljudi nema baš harmonije nema razumijevanja komunikacija ide krivim smjerovima zanima me da li je ovo u obitelji ili u poslu za dosta pojedinaca mora napomenuti da možda čak i društvo ovdje čini problem kod vas sa nekim, znači kao ta vaša okolina da je zapravo problem za vas još nekoga. Da onda kao da imate svađe sa to nekom osobom radi tog društva nekog, da li je poslovno, prijateljsko, obiteljsko. E sad, pogledajmo ove dane, trica mačeva odmah kreće pikantno i čisto da znate ja ne preuljepšavam tarut, jednostavno kod mene, ako već dođete ovdje onda znajte da sve ono pikantno, da li je plus ili minus, sve ću napomenit, ali ja ovdje u ponedljak vidim nešto stresno, ja vidim ovdje kao da bi moglo nešto krivim smjerom, otiš da li je komunikativno ovako ili onako, nekome se nanosi bol, ovo može biti jednostavno u vašem mentalitetu kao da vam je dosta, znači kao da ste sad stvarno u tom ponedjeljku ono odlučili, ok, ja završajem sa ovim svim. I odmah pogledajmo taj utorak koji preokret ode ima, donosi završetak starog ciklusa, stare perspektive, starih stvari i unosi kod vas nešto novo, nešto svježe. Za neke pojedince ovo se tiče postavljanja nekakvog cilja u tom novom ciklusu. Za dosta pojedinaca ovdje čak će i nešto pristići kao da će se nešto završiti napokon na čemu god da ste radili. Svakako ovo gledam taj utorak kao tu energiju di se otvarate tom svitu, novim potencijalima, novim mogućnostima, novim ciklusima. Srida jedinica pentaklin naopako, od neki pojedinci kao da će početi štediti svoje financije, skrivat svoje financije, drugi pojedinci kao da unose svoje financije u nešto, kao da se ovdje mora investirat, treći pojedinci kao da ovdje završaju sa nekim potencijalom koji je tu bija i onda kao da odustajete od njega. Četvrtak šestica pentakli počinje se investirat negdje svojom energijom. Um, kažem, ovo može biti u smislu da se stvarno drže neke financije u rukama, žonglira se tim financijama, možda želite investirati ili vam upravo dolaze neke financije baš u taj četvrtak, s tim da ona to drži, jel komotno može biti da vam nešto dolazi, materijalno. Za druge pojedince, ovo je u smislu davanja i primanja, tako da... Možda ovdje Unosite svoju energiju u neku osobu i ta energija vam se vraća za uzrat i s tom mjerom, dosta balansirano. Petak, sedmica pentakli ovdje se zaliva palma i žele se prikupiti neki rezultati. Um, reka bi da ćete biti dosta odgovorni u tom danu što se tiče vaših poslova, vaših nekih rutina pogotovo. Neke stvari će se ovdje čak i ispraviti. Ali sedmica pentakli, ona većinom priča o tome da se trudimo oko nečega što bi nam kasnije trebalo donijeti neki rezultat. Tako da me stvarno zanima u taj petak oko čega ovdje unosite svoj trud, jer šta god da je ovo, kasnije će imati neki svoj potencijal. Jel? Subota petica pentakli. Ona mi daje dojam vaše vlastite izolacije. Mislim da Čete se pronaći malo usamljeniji u toj suboti, pomalo kao da se osjećate udaljeni od svega, Šta u jednu ruku može biti pozitivno ili negativno, tako da to sve ovisi o vama. Da li zapravo tražite taj neki svoj vlastiti mir ili se želite unit zapravo negdje nešto, ali onda vam se ne uzrača i osjećate se kao bez tog nečeg, znači kao usamljeno, neispunjeno. Nedilja četvorka kapova. Ovo je pomalo kao da se dosađujete sa svojim odnosima sve više i više. Smatrate da više ne osjećate to neko, tu neku uzbuđenost jel? sa svojim društvom, sa svojom osobom, svojom obitelji, gdje god da se već nalazite ili s god. Za druge pojedince Ovdje počinjete primjećivati da uopće niste zadovoljni sa svojim poslovima i sa svojim životom, sa svojim rutinama, tako da mislim da ćete početi u sljedećim tjednima povodom toga nešto radit. Kao što sam reka, imamo ovdje u tim procesima tricu štapova i jedino što vam stoji ovdje na putu je ili niste dovoljno iskreni sami prema sebi ili vas ovdje koči nečija manipulacija, nečiji kao da se neko postavlja iznad vas autoritet i pokušaje vam uvuć podnos taj neki svoj, ajmo reći, sistem iz kojeg vi želite zapravo izići. Zanimljivo. Tako da, ajmo će se povući neke dodatne informacije. Jedina kao jedno sa kraljem pentakli. Da um, neispunjenje, ugašene emocije, blokirane emocije vaše ili tuđe, um, kao da ste daleko od svoje sreće, barem smatrate tako. Ali kralj pentakli. Ovo se tiče neke osobe koja je u znaku poznaku ili mislecu bik. Za druge pojedinice ovo može biti vaš otac koji ovdje nešto čini i povodom svega toga ili nekakav drugačiji autoritet. Može biti čak i šef na postu kao da se sa tim autoritetima ovdje ne slažete. Hmm, ovo može biti neki biznisman. Ako možda imate ovdje neku osobu koja je pretrano posvećena svom poslu i kao da kroz taj poslovni rutinski život je izgubljena ta strast i te emocije blokirane, previše je ovo sve u tom zemljinom elementu i vode nigdje, barem ne na pozitivan način. Hmm. dobro, ajmo vidjeti neki savjeta. što štapava naopako zajedno sa High Priestess. Um, fuck. Ako želite izbjeći danje konflikte, ako želite završiti sa svim mogućim napetostima, konfliktima, svađama, prepirkama, uh, bilo šta šta god je pikantno u vašem okruženju, High Priestess govori da morate reći svoju istinu ili barem suočiti se sa svojom istinom šta se točno dešava, sluša svoju intuiciju, sluša stvarno svoj um, svoje želje, otvori oči, prestat biti slipi na neke scene koje se tu dešavaju i napustit konflikte. Ako ovdje može nešto ići pod kompromisom, onda morate stvarno iznijeti objektivno direktno svoju istinu komunikacijom. Za dosta pojedinaca mora naglasit da je ovo razdoblje kada vam triggeraju svakakve ideje, intuicija i vaša dubina kao da vam daje informacije u smislu ako recimo je neko je u lošoj situaciji i slip je na to, napokon mu se otvaraju oči, znači ta dubina kao da vas štiti od nečega doslovno. Znači, ovdje se mora izbjeći nešto, otići od nečega ili donijeti se nekakav kompromis i potražiti taj mir. Ali s nečim se morate suočiti realno, iskreno, istinito, oturanih očiju. I dobro sve prvo izanalizirat prije nego počnete komunicirat našto. Hmm. Ha, dobro. Tako da, blizanci moji predivni, to bi bija taj tjedan, ja ovo stvarno gledam zapravo jako pozitivno, jer budi te perspektive, daje vam dodatne jasnoće što se tiče Vaši stvari u životu, mislim da vam je ovo jako potrebno, ode ja ne vidim nikakve pikatne scene u smislu da bi vi trebali imati strah od nečega, ne, ovo je više sve onako što se dešava na dubinskoj razini i postavlja vas dalje, da idete korak po korak sa ovom tricom štapovat tamo negdje gdje ste krenili i da se suočite sa tim kraljem mačeva, naopako, kogoda to je i blokira vas, znači iva na putu. Barem ćete imati nakon tog tjedna još više informacija oko svega. Ali ako želite povući još kakve dodate informacije, slobodno pogledajte svoj znak, poznak ili mjesec. Želim vam se najbolje, samo jako sam hrabro, vidimo se!